Sljemenske temperature rijetko su u minusu, ali je atmosfera uvijek u plusu. Petu godinu zaredom Sljeme je ženski i muški centar svijeta. Nepotreban luksuz ili neprocjenjiva promocija. Ako se ljubitelje skijanja pita, ali i najboljeg hrvatskog skijaša, dvojbe nema. Ljudi si tu utrku jako uzimaju k srcu i stvarno svake godine je uložen jako veliki trud da se utrka održi na vrhunskom nivou i za sada to uspijevaju. To je jako dobra reklama i za Zagreb i za Hrvatsku. Dobra reklama, jer u Zagrebu svi imaju kraljevski tretman. Nagradni fond za obje utrke najbogatije je u svjetskom kupu, iznosi 240.000 eura. Skijaši su smješteni u hotelu s 5 zvjezdica, a novinarima su na raspolaganju dva velika predcentra. A dok svi zajedno putuju prema Sljemenu, policija zaustavlja promet. Tako što, kaže slovenski novinar Boštjan Belčić, u inozemstvu nije slučaj. Prvič priredili tekmo, smo bili u sinu odušeni. Zagreb nas je već s prvom utrkom oduševio, a to oduševljenje ne jenjava. Takve organizacije nema nigdje. Pravo za pravo, ovo je jedna od najboljih, ako ne i najbolje, organizirana utrka svjetskog kupa. Najbolje organizirana tekma u svjetovnom pokalu. Za žensku i mušku utrku akreditirano je više od 500 novinara, a izravni prijenos ide na 20 TV postaja na svim kontinentima. Toliko pojavljivanja na tim svim televizijskim stanicama Zagreb koštalo 5,2 miliona eura najmanje. A ovo je sigurno puno kvalitetnije i pametnije pojavljivanje grada sa ovakvim jednim uspjehom ovakvog sportskog događaja, ovakvih naših sportaša s Ivicom na čelu, nego recimo kupljena reklama. Posebna sljemenska priča su navijači. Iako na ženskoj utrci nije bilo hrvatskih predstavnica, okupilo ih se čak 8000. Danas ih se očekuje više od 20000. Svake godine ja i prijatelj smo vječiti zaljubljenici Sljemena i skijanja. Uživate gore. Uživamo i navijamo za sve. Žao mi je što više Hrvata i Zagrebčana ne ide gore. Ali puno toga i dalje plaćaju. Zagreb je iz proračuna ove godine izdvojio 600.000 eura, a u proteklih 8 više od 40 milijuna. Većina je potrošena na uređenje skijališta, ali najskuplja ulaganja tek predstoje, izgradnja žičare i nove sjedežnice. Mislimo da se i sljemenska utrka može puno bolje iskoristiti nego što je to sada, jer grad Zagreb će definitivno u budućnosti, kroz 10 godina, ukoliko se stvari tako poslože, a nema razloga da to ne bude tako, biti najrazvijeniji grad južno od Beča. Osim velike turističke promocije Zagreba i Hrvatske, rijetki su oni koji mogu reći da su od utrke ostvarili neku zaradu. A kad skijaška elita i TV kamere napuste Zagreb, Sljeme ipak ostaje nedovoljno iskorišteno gradsko skijalište. Ivan Čorkalo, Al Jazeera, Zagreb.